Vinari iz Varaždinske županije sudjelovali su na drugom po redu Decanter World Wine Award 2021. nagrade svjetskih vina, svečano predstavljena u atriju Županijske palače. Među njima je bilo 46 vina iz 15 vinarija iz Varaždinske županije, a na ostvarene rezultate osvrnuo se župan Varaždinske županije Anđelko Stričak. Čestitam svim proizvođačima vina na osvojenim medaljama. Ono što su osvojene medalje za sportaše u Tokiju, to su za proizvođače vina u Londonu. Varaždinska županija, odnosno naši vinari, su ove godine osvojili 34 medalje u Londonu i samim time nas upravo te medalje stavljaju u sam vrh po kvaliteti proizvodnje vina. Smatram da naši vinari proizvode kvalitetna vina i stoga pozivam sve građane, sve poduzetnike, hotelijere, ugostitelje, da što više svojim posjetiteljima nude upravo vina s područja Varaždinske županije. Osvojeni broj medalja upravo govori u korist skromnosti, a u isto vrijeme kvalitete proizvodnje varaždinskih vina. Razgovarali smo s nekim od vinara čija su vina ove godine dobila srebrnu nagradu uz 90 bodova. Čestitamo našim vinarima na uspjehu. S nama su podijelili ponešto o svojem radu i važnosti takvog natjecanja za županiju. Pa hvala vam na čestitkama. Puno truda u vinogradu, jer ja uvijek stojim iza toga da samo iz vrhunskog grožđa možeš proizvesti jedno vrhunsko vino. Zahvala i moje obitelji, prvenstveno moje ženi, koja je zadužena za rad u vinogradu i za njegovu zaštitu. Trudimo se imati jednu kontinuiranu kvalitetu prvenstveno grožđa, onda i vina, a za to je potrebno da pazimo na rod koji nam nosi trs, to je negdje do 2 kile po čokotu, a po drugoj strani da je grožđe prije same berbe zrelo, ukusno, ujedno i prije toga pazimo da je zaštićeno sa minimalnim preparatima, baš zbog tih stvari da ostane zdravo i ukusno. Pa znači ove godine Demar vina, odnosno vinarija Demar na Decanteru osvojila je srebrnu medalju sa graševinom. Iskreno iznenadila nas je, naravno, u pozitivnom smislu, odnosu na rajski rizling kojega malo više smo preferirali nego graševino, ali ajde, hvala Bogu, srebro je srebro, tako da zadovoljni smo sa tom ocjenom. Nadamo se da bo druga godina još bolja. Dobili smo sad tek lagani vjetar u leđa, pa budemo malo više graševini pridodali pažnje kod sljedeće berbe. Rajski rizling od naših sorti koje radi meni osobno je najdraži. On je i ove godine postigli najveća priznanja. Tako da možemo se svakako pohvaliti da je bil tri puta šampion u Hrvatskoj. Decanter je jedno od najvećih ocjenjivanja vina u svijetu. To dokazuje i broj uzoraka iz cijelog svijeta. Mislim da je ove godine bilo negdje 18.000 sorata. Puno nam znači, daje nam jednu snagu, jednu energiju, biti jednu smjernicu i rezultat koji nas potiče da radimo još bolje, da se još više trudimo. A ono, kako sam već prije spomenul, najvažnije je da zadržimo kontinuiranu kvalitetu vina, koja je, hvala Bogu, evo, sa lanjske preporuke za Sauvignon, berba 2019. Ove godine smo došli do srebra za berbu 2020. I to ono dokazuje, kako smo već rekli, da djelamo dobro, da djelamo u dobrom smjeru i ja se nadam da ćemo sa ovakvim radom možda za godinu, dvije postići još bolje rezultate. Pa evo, Decanter je sad dvije godine za redom približil se Varaždinskoj županiji, naravno približil je uz pomoć županije i gospodina Lasana. Pa to je nekaj novo kaj smo u Varaždinu dobili priliku preko županije da sudjelujemo. Definitivno prepoznali nas budu kroz koju godinu, ako ne već i sada, ne sad samo nas, nego općenito sve vinare Varaždinske županije. Tako da je najprestižnija izložba na svijetu i svakako treba biti tam viđen i sudjelovati. A naravno, ako bude sve kako treba i čim više boljih rezultata dobiti.